mu svakodnevno na svim njegovim imetima i blagodatima kojima nas je počastio, kojima nas časti u ovome Mubarek mjesecu. Salat i selam donosimo na sve njegove resule, nebije i poslanike, pogotovo na pečet poslanika Hatemul Enbija i Muhammeda, pegambera, alejhi selama. Salat i selam donosimo na njegovu časnu porodicu, na njegove uzorite drugove ashabe, na šehide Islama, bosansko-hercegovačke šehide i na sve mu'mine i muslime sve do kijametskoga dana koji nose istinu u srcu. Poštovana braćo, draga majke i sestre, selam je mir. Ezan je poziv na spas, a ovo naše današnje okupljanje je poziv da svome vladu i svojoj djeci kažemo hak i pravu istinu. Da kažemo da se ne bi ponovo to ponovilo. Islam i muslimani je umetul veseta, odnosno zlatni put i put sredine. Bog dragi kaže u Kur'anu za šehide i mislimo da su oni mrtvi, ali oni su živi, ali mi to ne znamo. Šahid je svjedok. Šehidi svjedoče, a mi smo živa bića koja hodimo na dunjaluku i mi ćemo svjedočiti za one šehide koji su poginuli za nas i zbog nas. I naša je dužnost da svjedočimo o tome. I da svjedočimo i za Kozarac, i za Prijedor, i za Samu, i za Biljane, i za Ključ, i Srebrenicu, i Žepu, i Tuzlansku kapiju, i na Markavama. Sve da svjedočimo, to nam je dužnost prema našem vladu. Dužnost im je da prenesemo i priču od Have i Zecova kod Prijedora koji su ubili 6 sinova i muža. Koja je kada je spuštala u kabur, kada je spuštala svoga jednog sina i ruho spremila kojom je pripremala čekujući njegovu svadbu. Nažalost, on je ubijen. Dužnost im je da pričamo i priču Džemile Delalić iz sela Dobra kod Srebrenice u Potočarima, koja je pomogla jednoj ženi da se porodi zajedno sa njenom svekrvom. I nakon što je pomogla, nakon što je rodila dijete, četnik je prišao djetetu i stao je na vrat. Zamislite kako je toj majci, koja svoje dijete nije podojila, nije mu dala ni ime, nije ga ni podala. To nam je dužnost za pričama, draga braća. To nam je farz, a haram bilo svakome onome ko to zaboravi. Da zaboravi priču i na Zvije Beganović iz Durakovića kod Zvornika, koja je također izgubila 6 sinova i čovjeka. Četnici su je ostali živu i rekli su joj, ti ćeš crknuti odluke za svojim sinovima, svojim suprugom. Ona je u potrazi još za svojom četvoricom sinova, dvojice je našla. Pita se samo da nisu, ne daj Bože, zapaljeni ili da nisu, ne daj Bože, u Drinu bačeni, pa neće nikad njihove kosti moći da pronađe. Musliman je u dobru da bude činio dobro svome bratu, kaže naš pegamber. Naša je dužnost da prema šehidima, prema onima koji su zasluženi, prema borcima, da činimo hajr, da činimo dobro, kao i prema svim ostalim drugim ljudima i muslimanima. Bošnjaci su možda jedini narod koji se stidi svoje vjere, svojih džamija, svoje uleme, svojih kadrova, svojih heroja i svoje pobjede. Možda smo jedini kojem svako može dijeliti lekcije i bezočno ulagati u lice. Draga braćo, majke i sestre, vi ste Bošnjaci koji se toga ne stidi, jer ste dokazali i pokazali vašim prisustvom i vašim dolaskom. Mi ćemo, ako Bog da, početi sa učenjem Jasini šerifa. Prije toga pozvaću glavnog imama Ermina Efendiju Vučića da nam se obrati. Poslije učenja Jasini šerifa, kelme i tevhida, proučit ćemo ašare. Prije toga obraća nam se naš muftija uvaženi profesor Ermin Efendija Čamđić. Prije svega da poselamim zvaničnike iz općinskog vijeća, predsjedavajućeg općinskog vijeća Padra Jakovića, gospodina Nedljada Zukanovića, svoje kolege imame i sve vas prisutne. Mi ćemo sad početi
ja ću stvari pozvati, kako sam već kazao, Ermina Efendiju Vučkića, našeg glavnog imama, da nam se obrati. Alhamdulillahi rabbil alamin, as-salatu was-salamu ala rasulina wa nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Uvaženi cijeni prisutni braćo i sestre, uvaženi cijeni kolege imami, uvaženi cijeni muftija, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi u svakom mjestu gdje god se desio zločin, gdje se desio genocid, trebamo ostaviti trag, trebamo ostaviti biljeg iza sebe, trebamo ostaviti putokaz, da bi to kazao putokaz generacijama koje dolaze poslije nas. I u tom smislu ja koristim priliku da čestitam džematlijama iz ovog prelijepog džemata Crljeni što su odlučili da u suradnji s mnogima izgrade šehidsko obilježje ovdje u džematu Crljeni kao biljeg i podsjetnik na našu prošlost, ali isto tako kao jasan putokaz za našu, ako bude budućnost. Čestitke za ovo što je urađeno i još jedna iskrena čestitka za volju, htjenje i želju da i ovdje u Crljenima se okupljamo ako bude svake godine. U kalendaru Islamske zajednice, odnosno Međunarodne islamske zajednice Ključ, u kalendaru kojeg ćemo mi dostaviti i općinskom vijeću i ostalima, će stojati da je zadnja nedelja u mjesecu julu dan obilježavanja stradanja ovdje u Crljeni. Dan kada ćemo se prisjećati naših šehida, dan kada ćemo govoriti o stradanjima naših naroda i na ovom ovdje, a i na drugim prostorima širom Bosne i Hercegovine. I to je ono što ja vas, Crljenčane, molim, a i sve ostale zamoljavam, da ponesete kao ibret, da ponesete odavde i da zapamtite dobro taj datum i da svoje godišnje odmore, da svoje aktivnosti u narednoj kalendarskoj godini planirate, a i da druge pozovete da kada svoje aktivnosti planiraju, tako što će doći i posjetiti Crljeni tog dana i što će doći i da zajedno obilježimo i da se podsjetimo na našu istoriju, ali isto tako da zajedno učinimo zajednički ibadet, moleći Allahu dželešanohu da budemo u društvu šehida. Mi ovo što radimo, to šehidima ne treba. Allah dželešanohu je njima obećao džennet. I sasvim je dovoljno ono što im je Allah dželešanohu obećao. Međutim, ovo treba isključivo nama, kao podsjetnik, kao upozorenje, kao opomena, da se prisjećamo svega toga i da istinu, kako Amel Efendija reče, od svim tim događajima iz naše historije prenosimo generacijama koje će doći ako bude poslije nas. U tom smislu ja čestitam vama na odluci da organiziramo danas ovaj naš zajednički skup, ovaj ibadet, i ako budemo organizirali na ovaj način, podsjećanje na naše šehide, podsjećanje na našu prošlost, onda neće biti onoga dole u školi. A ako pustimo da organizira kako ko hoće, kako može, kako kome volja, kako kome će, kako kome naumpadne itd., onda nam se dešava da ljudi organiziraju za ove bare dane mjeseca Ramazana, da organiziraju pijanke pod plaštom skupljanja dijaspore. Nije to skupljanje dijaspore i viđenje dijaspore i da jedni druge se vide, da se upoznaju, da se podsjete, da jedni druge zazdravlja upitaju, nego jednostavno se ljudi skupljaju